Egzaktna znanost i ples, muškarci i žene, i to točno tim redom, naći će se u drugom dijelu naše današnje emisije. Riječ je o projektima kreativaca mlađe generacije, ljudima koji ne pristaju na zatvorena vrata, na točno postavljene granice ili žanrovska određenja pojedinih vrsta umjetnosti. Predstavljamo nove projekte Histerije nove i Bacača sjenki. Alenko Prpić. Ja ne znam, ja taj posao ne bi radila da se on bazira isključivo na inovaciji tjelesnog pokreta. I mene to više ne zanima. Meni je to postalo dosadno. Dok se ja bacam, dok ja letim van preko toga ruba, ja nisam baš svjesna da sam ja već preletila rub. I to je na neki način tipično ono što se i u životu događa. Bojimo se od nekih stvari koje smo zapravo već odavno učinili. Samo što kad osvijestimo i kad postanemo svjesni toga, onda nas tek uhvati strah gdje smo mogli biti ili gdje jesmo. Jel? Pa je zapravo taj život na rubu, u doslovnom smislu na ovom scenskom rubu, baš ono je i glavna neka tematika projekta. Traženje ruba, pomicanje granica, otvaranje vrata i rušenje zidova, najčešće u ljudskim glavama, Marija Šćekić uporno čini već 15 godina. Posljednjih 5 djelujući u neprofitnoj umjetničkoj organizaciji Histerija Nova. Histerija Nova je dakle organizacija koja ima 3 smjera djelovanja. Jedan je produkcija i stvaranje predstava, multimedijalnih s naglaskom na plesne predstave, drugo je znanstveno i umjetničko istraživanje i treće je edukacija. I u principu poanta Histerija Nove je upravo u tome da integrira sva ta tri smjera kroz apsolutno svaki projekt koji vodim. Nakon 15 godina klasičnog baleta u rodnom Đakovu, studija koreografije i suvremenog plesa, elektroakustike i planetarne geologije u Kanadi, te usavršavanja u New Yorku, Berlinu i Beču, posljednjih 10 godina djeluje u Hrvatskoj, jedinstvenom vizijom sinergije plesa, znanosti i ekologije. Zato što mi je scena rezonantna soba sama po sebi. Ja čim uđem, evo sada, ja osjećam da se tu događaju nevjerojatne koreografije, da su pokreti svjetla, zvuka već tu. To je teško zato što je to nije atraktivno, to nije spektakularno, to ne zahtjeva piruete, bacanje po prostoru, to su jako mali, suptilni pokreti, jako sofisticirane tehnike. Često se koristi glazbom brata Zorana, kompozitora i također istraživača sklona povezivanju umjetnosti i znanosti. U Maloj tragediji ples dovodi do samog ruba, pa i preko njega, kao izraz i kao kazališnu vrstu, uz potporu Ivice Radića i kolege alpinista. Nevjerojatno su lijepe stvari koje se dešavaju. Svako ko uđe u dvoranu je potencijalan plesač, potencijalan umjetnik. Naravno, to ne znači da će to postati ili bit, ali je. Jer je čovjek. A ono što mene zanima kao koreografa ne najmanje plesač, nego čovjek u tijelu plesača. Dok gledate Mariju Šćekić kako gubi tlo pod nogama i polako tonete u fantazmagoričnom letu, napuštate lažnu sigurnost lažnog svijeta. Selebova i plesa sa zvijezdama. U tami, na užetu pulsira prava, živa zvijezda, emitirajući energiju supernove.